Dobro večer, dragi gledatelji. Pozdravljam vas redom. Pozdravljam našeg dragog gosta, gospodina Damira Mikuljena, predsjednika Županijske skupštine Županije Zagrebačke. Dobro večer vam želim. Hvala lijepa. Hvala vama na pozivu i pozdravljam sve gledatelje ove emisije. Pa evo da krenemo onako redom. Je se radi u skupštini? Da li vi imate problema, kao što sam čitao nedavno, u Bugarskoj da zastupnici igraju igrice na internetu? A ne to sigurno ne mi imamo neke možda druge igrice ali ne na internetu naravno u županijskoj skupštini evo mi smo sada se nalazimo upravo između dvije skupštine neposredno pred jednom, radi se pripremaju se sve one teme koje moraju ići na županijsku skupštinu između županijske skupštine se odvija jedan drugi život rad odbora radnih tijela posjeti određene manifestacije Dakle, sve ide svojim uhodanim redom i redoslijedom. Nemamo problema kod sazivanja. Imate li problema kod sazivanja vijeća i upravnih tijela gradskih tvrtki kao što je problem u Gradu Zagrebu koji imamo prilike vidjeti u medijima. Ne, nemamo. Tu doista ne mogu reći da imamo ikakvih problema. Vrlo je jednostavan i konzekventan naš pristup bio od početka u tome, dosljedan je u tome i dan danas mi se nalazimo u periodu kada smo dobili jednu, jedno tumačenje ustavnog suda dakle koji govori o tome da je moguće statutima naših gradova općina i županija propisati tko će biti predstavnik u e, određenom skupštinskom tijelu dakle u skupštini jednog trgovačkog društva to je tumačenje ustavnog suda koje smo sada dobili ono je pravno obvezatno za sve na području republike hrvatske ali to kod nas nikad nije bio problem. Dakle, znali smo ko je naš predstavnik, ali mislim da je kod svega toga daleko bitnije i sporovi neće nastajati niti nesporazumi ako kvalitetno pripremimo odluke koje trebamo donijeti kao osnivači u Skupštini trgovačkih društava i da je taj proces donošenja odluka kvalitetan i podlježe određenoj kontroli. Jedno je, ja bih rekao ovako, razboritosti. Znači kod vas nema tih problema. Da li ne. bi grad mogao kopirati vaš model, s obzirom da ste vi pravnik, da li bi mogli im dati neki savjet? Pa mislim da grad, dobro ste to rekli o Zagrebačkoj županiji, možeš to što toga naučiti. Nadam se da nas prate i da će to biti dovoljno da usvoje dobre principe vladanja i ponašanja. S obzirom da se cijela županija zagrebačka oslanja na grad, stoga vi pričamo tako vezano uz temu Kakva je situacija u županijskoj skupštini kod vas u Zagrebačkoj županiji? koja je oporba? koja je vlast? Možda naši neki gledatelji to ne znaju. Pa evo, Zagrebačka županija, ono što mi cijelo vrijeme pričamo sami za sebe, je na neki način prsten oko grada Zagreba. Mi ga nazovemo zeleni prsten. To je područje od preko 3000 kvadratnih kilometara znači proteže se od Republike Slovenije do tamo granice sa Koprivničko-Križevačkom županijom, dakle na istoku, e, krapinsko zagorskom na sjeveru i dole i Sisačkom-Oslovačkom Sisačkom županijom na jugu. Dakle, mi smo taj prsten koji se svija oko grada i dobro ste primijetili u mnogo čemu mi smo na neki način odrastog grada u gospodarstvu, u nekakvim stvarima koje ovisimo, to je i prijevoz, dakle dijelimo iste neke probleme sa gradom. Zagrebom i mislim da tu ne bježimo od toga, ali mislim da neke stvari sa gradom Zagrebom bi smo danas trebali početi intenzivnije raditi na nekim projektima intenzivnije i čvršće, jer su to naši zajednički problemi. Kad pričate o projektima, mnogo se govori o integriranom prevozu. To je sad aktualno, to se radi u Županiji. Mhm. Što je to točno? O čemu je to točno riječ? Pa evo, to je jedan od problema koje smo svi očili. Dakle, i grad Zagreb, i Zagrebačka županija, ali i Krapinsko-Zagorska županija. Mi imamo zapravo jednu ideju da... Sa jednom voznom, da budem vrlo jednostavan i jasan, da sa jednom voznom kartom koju kupite bilo gdje na području te tri županije možete doći u svaki dio te tri županije, ako razumijevamo to da je grad Zagreb, jel, formalno pravno županija. Dakle, od Krapine pa tamo negdje sve iza Vrbovca, sve je bila jedna karta i jedan sustav prijevoza. Tu su nam pomogli i e, češka Vlada se tu uključila donirajući određena sredstva, koristili smo i njihove stručnjake i napravljena je prva studija koja je pokazala eto da je okosnica tog prijevoza zapravo, kralježnica tog prijevoza zapravo željeznica i da se na željeznicu u nekakvim krugovima E, naslanja ostali dio prijevoz. Znači, autobusni prijevoz bi se oslanjao na željeznicu, a željeznica je ta koja bi nas povezivala tamo negdje sa sjevera od granice sa Slovenijom, pa sve tamo do iza Vrbovca. Na nju bi se naslanjao autobusni prijevoz i to e, na tom nastojimo i dalje, idemo dalje sa studijom idemo dalje sa tim projektom. Mislim da je to jedan primjer projekta koji će se moći kandidirati i za predpristupne fondove Europske unije. On je vrlo zanimljiv jer rješava prijevoz jedne veće regije. I to je nešto što ovoga je svima svim nama potrebno. To je nešto bez čega na ovom području nema kvalitetnih života. To je zapravo naš cilj. S obzirom da u Županiji imate 1900 km što državni, što županijskih, što gradskih i lokalnih cesta. Kako, je, kako je sa subvencijom prevoza? Znam da to nije ravnomjerno raspoređeno. Ali kakva je situacija točno? Da, to je jedan problem koji nas eto, mučio sada do kada, neposredno pred kraj 2009. godine. Mi smo se tu morali odlučiti za subvencioniranje prijevoza. Vrlo je različita cijena karata. Dakle, dok na jednom dijelu Zagrebačke županije ona iznosi do ajto par stotina kuna, penje se tu i do 600-700 kuna. Na drugom dijelu to je nešto puno blaže i bolje, do 200 kuna. I Zagrebačka županija doista subvencionira prijevoz svojih učenika, džaka, studenata. Mi smo se odlučili za jedan model da subvencioniramo prijevoz onih koji primaju dakle dječji doplatak. To je značajan iznos, on se penje i preko 10 milijuna kuna godišnje, međutim to je nešto što smo računali, nešto što je naše ulaganje u uh, džake, to je nešto što mi osjećamo svojom odgovornošću i to je nešto što se uklapa u naš pogled na obrazovanje. Kad govorimo o našem pogledu o obrazovanju, onda ja moram naglasiti da je Zagrebačka županija izuzetno jedna mlada županija po svom stanovništvu. I mi smo se odlučili za jedan dugoročni razvoj i ulaganje u obrazovanje. Ono što županija doista danas može učiniti, to je da uloži znatna sredstva u razvoj školskih institucija. Dakle, naše škole više ne odgovaraju, nisu dovoljne, potrebe su puno veće. I mi smo jedna od rijetkih županija koja je izuzetno veliko radilište u Republici Hrvatskoj. Ja ću samo napomenuti da ove godine izdvajamo negdje oko 45 milijuna kuna na ime građevinskih radova koje se odnose na izgradnju novih škola, dogradnju novih škola, školskih šporskih dvorana, dakle svega što je vezano za razvoj institucije i poboljšanje uvjeta školovanja to je dakako to je dakako jedan naš kratkoročni cilj ali tu smo vidjeli šansu da zapravo podizanjem standarda tih školskih institucija osiguramo kvalitetno obrazovanje kroz duže razdoblje da pojedine škole na pojedinim gradovima i općinama čak prijeđu u jednosmjensku nastavu što to znači najbolje će znati roditelji što znači da se njihova djeca školuju u prijepodnevnoj smjeni da nastavljaju rad u, uh, u poslijepodnevnoj smjeni sa takozvanim produženim boravkom dok oni ne dođu s posla da kroz to vrijeme su zbrinuti da kroz to vrijeme napišu zadaću da kroz to vrijeme mogu imati razne uh, vanškolske aktivnosti u školi dakle to je nešto što ovoj županiji će kroz određeno vrijeme dugoročno donijeti prednost. A to su ljudski resursi. Mislimo da danas svako ulaganje u obrazovanje i znanje jest dugoročan cilj, dugoročan projekt